Rim, Napulj, Bari. Tri su grada iz kojih redovito čarter linijama putnici pristižu na područje Hercegovine. Kontrola zrakoplova, prijem putnika, kao i njihovo usmjeravanje u sigurnim je rukama djelatnika Zračne luke Mostar. Naš posao je znači, s ovim momcima koje vidite tu, znači prihvati oprema zrakoplova. Znači sve što je vezano za zrakoplov kad sleti, znači sva opsluga mi je radi. Znači od točenja goriva, istovara, prtljage, sve što je znači vezano za zrakoplov, a da je na ground side, znači to mi radi. Već dugi niz godina prostor Zračne luke Mostar prvo je što putnici ugledaju prilikom njihovog dolaska ili odlaska. Zbog veće udobnosti, a kako bi luka bila što primamljivija za prijem, u planu je rekonstrukcija njezinog terminalnog dijela. Zahvaljujući IPA projektu mi smo dobili određena sredstva za širenje terminalne zgrade koja je bila dosta limitirana. Radi se o projektu čija je vrijednost negdje 250.000 eura i od njega ćemo uzeti, odnosno proširiti terminalnu zgradu i kupiti novo sredstvo, novo vozilo hitne pomoći. Sigurnost putnika je uvijek na prvom mjestu. Za njih su u pripravnosti svi ljudski i tehnički resursi Mostarske zračne luke. Zahvaljujući Federalnom ministarstvu prometa koje je odobrilo grant sredstva za aerodrom Tuzla i Zračnu luku Mostar, mi smo kupili, nešto u procesu nabavke, novi lift za invalide, novu opremu za sigurnost u vidu rengena, novu vatrogasnu opremu koja je nedostajala, traku za putnike, vozilo za čišćenje toaleta, zrakoplova, odnosno uradili smo određeni dio projektne dokumentacije koja je preduvjet za jedne veće projekte, odnosno veće infrastrukturne zahtjeve koje planiramo uraditi iduće godine. Mi smo relativno mala zračna luka, tako da relativno dobro stignemo sve pokriti. Znači što je vezano za naš posao, pa nije do sad bilo nikakvih problema. Od prošle godine otvorena je linija prema Libanonu, a od ove godine otvoreno je i tržište Irske. Prigodom uvođenja novih linija u luci prate želje potencijalnih putnika. Nažalost, zbog financijskih prepreka, izravne linije za neke dugo očekivane destinacije ne postoje. Taj problem uvođenja redovite linije konkretno za Njemačku i Skandinaviju. Ono što je razlog tome je bila nemogućnost sufinanciranja tih redovitih linija od strane lokalne zajednice. Ove godine smo dobili garancije, odnosno obećanja i grada i županije da će sudjelovati u odnosno pomoć uvođenju te linije i nadamo se da ćemo mi već iduće godine pokrenuti pregovore. Potencijal zračne luke u Mostaru je velik. To potvrđuje i brojka od 80.000 putnika na godišnjoj razini. Iako je svim putnicima koji ovdje slete sve osigurano, nužna su daljnja ulaganja zbog velike potrebe za rekonstrukcijom postojeće infrastrukture, ali i stvaranja pretpostavki za širenje tržišta, odnosno uvođenja novih destinacija.